U studiju Novog dana naša je gošća, bivša premijerka Jadranka Kosor. Dobro vam jutro. Dobro jutro. Cijeli tjedan bavimo se temom tragedije na Jadrolinijinom trajektu. Naravno, istraga traje, neovisna je, trajat će još dugo, dugo. To su pravila struke, bit će i pitanje kaznene odgovornosti. Ono što je nama zanimljivo je propitivanje te političke odgovornosti. Mi smo jučer čuli članove vlade na Trsatu, dakle, premijer ne vidi tu političku odgovornost. Dakle, sad govorimo o tom pojmu političke odgovornosti. Ne bi ništa promijenilo da je predsjednik uprave ili ministar ponudio ostavku, tri života su bespovratna. Izgubljena. Mislite li da je trebalo biti ponude ostavke? To su neki standardi u demokratskim zemljama. U onim slučajevima kad, kao što je u ovom slučaju, postoji neka povezanost politike, odnosno političara, sa institucijama u kojima se, ili i u ovom slučaju, jel, u tvrtki u kojoj se to dogodilo. Ako Jadrolinija jest u državnom vlasništvu, dakle državna tvrtka, a jest, ako je ministar na čelu skupštine, ako vlada, odnosno vlast, odlučuje o tome tko će biti na čelu uprave, ako dakle, cijeli jedan krug politički zatvara se i u ovom slučaju kad se govori o Jadroliniji koja je državna tvrtka, onda naravno da se mora propitivati i da je logično da je jedan dio, ispričavam se, javnosti propituje i političku odgovornost, jer i ako su sindikati pisali ministru i upozoravali na neke poteškoće s kojima se suočavaju, jučer sam čula primjerice da upozoravaju da nedostatak opreme kad se krcaju na brod, primjerice da su o svemu tome obavijestili u pismu ministra koji jučer kaže na ponovljeno to pismo da nije baš dobro pročitao pa da će pročitati, a morao bi, onda naravno da se propituje i politička odgovornost. I u toj vladi, odnosno u tim vladama koje je vodio Andrej Plenković, je postao jedan slučaj kad se osoba koja se smatrala politički odgovornom odlučila na ostavku. To je bio Damir Krstičević 2020. godine. A ovo što često i vaši novinari i mnogi drugi u javnosti spominju ovako uzgred, da je činjenica da je primjerice predsjednik vlade posjetio odmah mjesto nesreće pada Cesne, koja ni u kakvoj vezi nije sa vladom Republike Hrvatske, nije u kakvoj vezi sa bilo kojim ministrom. Nesreća strašna u kojoj je poginula jedna osoba. Dakle, ako je predsjednik vlade imao potrebu otići na to mjesto nesreće, onda naravno da je logično da javnost propituje zašto nije otišao na mjesto strašne nesreće u kojoj je zapravo u središtu pozornosti državna tvrtka i naravno radi se o jezivoj smrti troje pomoraca uz jednog ozlijeđenog. Ja isto također koristim ovu prigodu da izrazim najdublje suosjećanje obiteljima, njihove najbliže, njihove najmilije, nitko i ništa, pa ni politička odgovornost, naravno, bilo kakva da je ima, neće vratiti. Bilo kakva istraga, utvrđivanje kaznene odgovornosti, ništa to u te tri obitelji neće promijeniti. Ima tu sad puno tema i velika je tema pitanje sigurnosti plovila. Nažalost, kad se dogodi ovakva tragedija, vidjeli smo i u nekim drugim slučajevima, onda se otvara tema i kako se upravlja sustavom i kako funkcionira sustav. Mislim, ta tema je postojala naravno i prije, ali sad je dominantna. Jučer smo postavili pitanje premijeru vezano za flotu, budući da sindikati i ovi reprezentativni i nereprezentativni već dulje vrijeme upozoravaju na dotrajalost flote, dakle četvrt stoljeća je flota stara. Pa je premijer spomenuo, mislim, u kontekstu tog budžetiranja, kupili smo Rafale, dakle, nema novaca za sve skupa odjednom. Uz to je, milijuni su uloženi u Jadroliniji, ali
to je riječ o kupovini rabljenih brodova. Kako ocjenjujete takav stav? Prije svega nikako ne razumijem i moram priznati jako sam zatečena tom reakcijom predsjednika vlade koji četvrti, peti dan tek izlazi pred javnosti i očituje se uopće i odgovara na bilo kakva pitanja. E, zbog njegove izjave iz koje je vidljiva jasna, čista, nepatvorena ljutnja što se uopće to propituje i izjava da se time želi naštetiti i nanijeti šteta vladi Republike Hrvatske. Evo, moram reći, jako sam zatečena, to jednostavno ne razumijem, zato što nitko tko propituje i nitko tko to još uvijek drži u nekakvoj žiži javnosti ne želi naštetiti vladi, nego se radi o činjenici da je to vladina tvrtka i da onda naravno treba tražiti odgovore. Evo i na pitanja koje ste vi postavili, zašto se nabava trajekata nije stavila u prioritete primjerice kod ulaska Hrvatske u Europsku uniju. Kad se otvorio taj veliki prostor za dobivanje i sredstava, mi smo otočka zemlja, ne radi se samo o tome što smo turistička zemlja, nego život otočana treba svakim danom činiti što je moguće lagodnijim, da se ljudi doseljavaju na otoke, a ne da se iseljavaju. I naravno, nije svejedno kakvim će se brodovima voziti. A mi i nakon nesreće, nažalost, svjedočimo nekim problemima koje trajekti imaju. Prije nesreće, ono nesretno plutanje trajekta Oliver, pa onda nesreće, pa onda... I sad pomorci sad ukazuju na brojne druge zapravo opasne situacije u kojima su bili i gdje su se nesreće izbjegle samo zahvaljujući njihovoj vještini, njihovoj predanosti poslu. Mi sad saznajemo i da ih je premalo, dakle upozoravaju, to je isto ogroman problem, upozoravaju da ih je premalo, da su iscrpljeni, da rade po 14 sati. Dakle, sad na najvidjelo izlazi sve ono što je loše i što bi se trebalo i što se moglo za ovih 8 godina, kad premijer kaže da se želi njima naštetiti, za 8 godina se to moglo popraviti. Radi se o prioritetima. Dakle, trebalo je staviti i nabavu novih brodova i nabavu kanadera. Ja se slažem da se ništa ne može, kao što kaže ministar resorni, ništa se ne može preko noći. Ali koliko se ovdje noći, okoliko se ovdje noći radi kad 8 i više godina pomnožite sa brojem noći, jel? Jučer smo čuli neka vrsta upozorenja na uopće novinarsko izvještavanje o ovome. Dakle, stavilo se to u kontekst, tako reći, skrnavljenja ove tragedije i lešinarenja, da, i rekao, hajke. Da. Dakle, tu je cijeli niz pitanja i to se doživjelo u vladi očito kao pritisak i kao ugrozu za neovisnu istragu. Kako gledate na to? Ovo pitanje političke odgovornosti, evo, spomenuli ste i bivšeg ministra Krstičevića. On nije imao, dakle, direktne veze sa pogibijom dvojice pilota, ali je istupio i, dakle, dao ostavku kao... Jer nije mogao nositi teret. Nije mogao nositi taj teret. Podsjetila bih vas i na moj premijerski mandat. Ja sam bila tek svježa predsjednica vlade kad se dogodila isto ona strašna tragedija u Rudinama, dakle iskliznuće onog vlaka. Kad je bilo poginulih, tadašnji ministar gospodin Kalmeta je ponudio ostavku odmah. Mi smo otišli odmah, odletjeli u Split, odmah obišli unesrećene, odmah izrazili, odnosno ja sam izrazila u ime vlade, naravno pred novinarima, i sućut, dakle izvijestila i zanimala se za stanje ozlijeđenih. To je ono što se očekuje od vlade. Ja tada tu ostavku nisam prihvatila u tom trenutku. Rekla sam da je to naravno moralni čin i da ćemo pričekati istragu. Radi se o nekoj vrsti i vlastite odgovornosti prema samome sebi u politici. O tome se radi i to su standardi u cijelom demokratskom svijetu, rekla sam na početku, i sad bih mogla nabrajati slučajeve i slučajeve
slučajeva kad su ministri, pa i predsjednice država i premijeri davali ostavke zbog situacija koje su bile neugodne za vladu ili su bile neugodne za državu i gdje se ljudi koji su bili na visokim političkim funkcijama jednostavno nisu mogli više s tim nositi. Međutim, kod nas, evo, mislim da se računa na to da je sada vrijeme ljetno, da će se to pomalo zaboraviti, da će to pasti u zaborav. Ovisit će o tome koliko, i to će se tako i dogoditi, ovisit će o tome koliko će koji medij eventualno propitivati. To će se smatrati za novjetanjem i nanošenjem štete vladi. Doći će neki drugi događaji i ono što vidim jest da se ni opozicija nije pretrgla u bilo kakvom političkom djelovanju i u ovom slučaju. A to je isto tako poražavajuće, evo, nakon što su primili prve basnoslovno uvećane plaće, svi očekuju da ih se pusti na miru. Mm. I to je, vrijeme odmora. To je poražavajuće za našu demokraciju. Jedna druga tema o kojoj smo također jučer pitali premijera, dakle, bili smo šokirani uopće prizorima, ustaškim pozdravima, obilježjima, pjesmama u Imotskom. To pokazuje ne samo da se krši Ustav, nego jednostavno pokazuje i potpuno nerazumijevanje mladih ljudi o čemu se tu zapravo radi i što jest NDH. Dakle, incidenti se svako malo događaju i pitanje uopće kako ih suzbiti. Prije odgovora zamolit ću samo režiju komentar od premijera na tu temu. To je jako loše, to najoštrije osuđujem, to sam uvijek osuđivao i radim distinkciju između koncerta. Meni su dragi i Thompson i Mate Bulić i Dražen Zečić, ali ovo što se događalo na trgu je bilo nedopustivo. Nedopustivo. Postojala je ustavna tolerancija koja je trajala 30 godina. Ok? Sjećate se toga. Onda je najedanput baš prvi mjesec moje vlade to osvanulo u Jasenovcu. Je li točno? Zašto baš prvi mjesec moje vlade to osvane u Jasenovcu na zgradi koja je tamo osvanula? Što nije osvanulo u vrijeme Milanovića? Što nije osvanulo u vrijeme Oreškovića? Što nije osvanulo u vrijeme Kosorice, Račana, bilo koga prije? Zašto Milanović? Zašto nije? Nego baš nama. Ono što je bilo na trgu nije imalo nikakve veze sa komemoriranjem pogibije pripadnika HOS-a u Domovinskom ratu. I to je ta razlika, pa to je iz aviona jasno. I zato tu slijede i prijave i očekujem i kazne strane sudova. To je velika razlika. Evo, čuli smo komentar premijera. Dakle, ponovno tu je jedna sugestija da je nevjerojatno da se to događa u mandatu premijera Plenkovića. Koketiranje sa ustaštvom. Jeste li vi za vrijeme mandata imali takvih problema? To je, nažalost, tipičan Andrej Plenković koji uvijek kad mu se postavljaju neugodna pitanja, onda prije svega odgovara napadački i na neki način se ili na svaki način žali pred javnošću da je njemu zapravo najteže i svi su protiv njega i evo i neke nevjerojatne okolnosti su protiv njega, pa kad se onda prisjeća nas bivših premijera, usput budi rečeno, nisam mu ja Kosorica, nego ili Jadranka Kosor, ili gospođa Kosor, ili Kosor. A usputna primjedba. Ali on je taj koji je otvorio Pandorinu kutiju. Ne razumijem kako ne razumije. On je taj koji je uveo prvi puta u hrvatski politički prostor pojam dvostrukih konotacija ustaškog pozdrava, dakle, vijeće koji za je protuustavan, da, ali on je jasno najavio javnosti Urbi et Orbi da se taj pozdrav može koristiti iako je protuustavan. To je on rekao. I on je prvi puta, a to je jučer spominjao, on je prvi puta uveo taj nevjerojatan pojam da treba razlikovati kad se to upotrebljava u komemorativne svrhe, a kad ne. Nikada do njega nitko od nas u politici od Franje Tuđmana do evo, Oreškovića
nije spominjao korištenje zabranjenog, ustavom zabranjenog pozdrava u komemorativne svrhe. Taj pojam je uveo i zapravo ne o zakon i o zakonom, nego o zakon i o svojom voljom upravo aktualni predsjednik vlade. On to može, tu može u ovoj situaciji pomoći da zatvori tu Pandorinu kutiju na taj način da kaže ne, bilo je to krivo poimanje u toj situaciji tog što je vijeće za propitivanje prošlosti zapravo preporučivalo. Je li sad je kasno za to? Nikad nije kasno da se vratite u ustavne okvire i da on kaže da Ustav Republike Hrvatske jasno u izvršnim osnovama je rekao da je jedan od temelja Republike Hrvatske su odluke ZAVNOH-a nasuprot zločinačkoj NDH i točka. Prema tome nema upotrebljavanja tog pozdrava ni u kakve svrhe, ni u kakve komemorativne, pa ni u komemorativne svrhe. I to je nešto što, mislim, on jednom zapravo ili dvije rečenice može zatvoriti, jer on dobro kaže jučer da očekuje da reagira na ono što se događalo u Imotskom, policija, sudovi i tako dalje. Osuda je nedvosmislena, ali ponovo zapravo ponovo na neki način verbalno ozakonjuje te komemorativne svrhe. Dakle, to je izvan svake pameti. Zamislite da u Njemačkoj netko kaže da se fašistički pozdrav može koristiti u komemorativne svrhe. Zamislite to. To bi bilo jednostavno izvrgnuto takvom zgražanju opće javnosti, demokratske javnosti, da bi se to apsolutno odmah trebalo povući. Kod nas to tako. I zato to imamo. To tinja polako, to se tolerira, to neće stati, zato što mladi ljudi, pogotovo mladi ljudi, vjerojatno, ja mislim da znaju o čemu se radi. Ja mislim da znaju, jer nisu svi neuki. Znaju tko je to koristio, pa znaju i kad pjevaju ustaške pjesme, znaju kad su se one pjevale, o čemu one govore, znaju dobro. I to je nešto što bi nas apsolutno sve trebalo itekako zabrinjavati. I naravno da je politika ta koja treba o tome otvoreno govoriti. Međutim, što? Danas imamo naravno u vlasti, u koaliciji, da to ne zaboravimo, isto tako glavnog partnera koji to podržava. I onda bi tu nastao veliki problem da sad odjednom šef vlade kaže sad je dosta, da lupi po stolu, sad je dosta, ništa više od toga. Ja to govorim zbog toga što sam bila u vrijeme predsjednika Tuđmana i dio njegovog tima i potpredsjednica stranke i znam u nekoliko slučajeva kad je predsjednik, evo mislim da je dobro to ponoviti, jer se mnogi pozivaju na Tuđmana kad im on treba, lupao šakom po stolu i vikao ne to dozvoliti. Da, nije bilo nikakvo koketiranje. Da, ne, nije bilo dvostrukih konotacija i zato se to onda valjda nama prije i nije događalo. Na kraju bilo je prokušaja, sjećate se, podizanja spomenika Francetiću u Slunju, pa se to srušilo u jednom danju. A kad gospodin Plenković spominje tu ploču u Jasenovcu, pa njima je trebalo, ja mislim, godinu dana da se dogovore sa tim udrugama da se ta ploča ipak premesti, umjesto da je bila uklonjena istoga dana. Još nekoliko aktualnih pitanja. Jučer je ministar obrane Ivan Anušić otkrio za RTL koliko će trajati obvezni vojni rok. Dakle, ide se na uvođenje, starta od 1. siječnja i bit će to 2 mjeseca. Dakle, sredstva su osigurana. Vidjet ćemo kakve će biti reakcije. Tu je sad uvijek bilo i to pitanje priziva savjesti i pitanje, mi smo u ovim našim, dakle, anketama televizijskim zapravo naišli na odobravanje od velikog broja ljudi, međutim neki neće biti voljni držati pušku u ruci. Ali tu je nulto pitanje nešto drugo. A je li se o tome vlada, ministar dogovorio sa vrhovnim zapovjednikom Oružanih snaga Republike Hrvatske? Je li održano vijeće za obranu?
koja o tome odlučuje i na kraju dana o tome odlučuje Hrvatski sabor. Tako da te najave da to počinje od 1. siječnja 2025. meni su u najmanju ruku neobične i to baš evo na jučerašnji dan s tom izjavom. Treba sad pitati vrhovnog zapovjednika je li on upućen u to, jer ovo što smo čuli jest sve je odlučeno 2 mjeseca, počinje od 1. siječnja i tako dalje. Dakle, se Zoran Milanović na Hvaru, imat ćemo ga. Da, ali ne može se izlaziti sa takvim najavama da je to sve gotovo i da će to tako biti. Ako nemamo informaciju da svi koji moraju biti uključeni, a vrhovni zapovjednik mora, i ponavljam to vijeće za obranu na kojem trebaju doći i sjediti svi koji trebaju sjediti, onda u konačnici Hrvatski sabor koji treba donijeti odluku, budući da je to služenje roka, ako se ja dobro sjećam, zapravo zamrznuto tamo negdje 2008. godine. A ova sva druga pitanja tek dolaze poslije. I kad već evo, to spominjete, meni bi bilo jako zanimljivo čuti ove istaknute kandidate za predsjednika i predsjednicu Republike Hrvatske, što oni misle o tom pitanju i o tome da se eventualno takva odluka donosi bez... Ako jest, možda su se tajno dogovorili sa predsjednikom Republike. Zoranu Milanoviću 19. veljače ističe mandat i sad ulazimo i u te okvire kad bi mogli biti predsjednički izbori. Evo, jutarnji je računao, budući da ima to pravilo najranije 60 dana od isteka mandata, najkasnije 30 dana, pa znači najranije bi izbori bili 22. prosinca, najkasnije 5. siječnja, o tome odlučuje vlada. Imaju li ti datumi po vama nekakvu prednost, dakle prije Božića ili... Ja mislim da ne. Ja mislim da ne, da osobito da ne. Bilo bi naravno nelogično da se tu vlada na neki način konzultira i sa aktualnim predsjednikom Republike, ali to se sigurno neće dogoditi. Ja mislim da je to, da tu datum ništa puno ne igra. Igraće naravno kandidati koji će ući u tu utrku. Za sad znamo za 3 ozbiljnih, a za drugo ne znamo, moguće da još se da iskrsne neko iznenađenje na jesen. Ništa to nije kasno. A što se tiče evo HDZ-ovog kandidata, moram reći evo da sam ja nažalost morala tu kao predsjednica stranke isto tako friško izabrana, ja, budući da je kad je odlazio Ivo Sanader zapravo odlučio, predložio i to je stranka prihvatila da predsjednički kandidat bude gospodin Andrija Hebrang te 2009. godine. I naravno od tog trenutka sam ja kao predsjednica stranke to svim srcem podržavala i nastojala pomoći u toj kampanji. I onda se kandidirao evo i član stranke gospodin Primorac i statut ga je zapravo izbacio. Jer statut kaže tko se kandidira nasuprot stranci, taj mora biti izbačen, pa sam i ja to nažalost morala obznaniti. Znam da se gospodin Hebrang tada čak i ljutio na mene, jer je mislio da sam kao predsjednica stranke mogla učiniti nešto da se to ne dogodi, jer je on, njemu su glasovi i to je činjenica oduzimali i Dragan Primorac i Nadan Vidošević, jer su to sve zapravo bili ljudi koji su bili prepoznati kao HDZ. I tako on nije ušao u drugi krug. Gospodin Primorac, evo sad povratak zapravo u politiku. Pa da, ali nije povratak u stranku. I tu neću govoriti o gospodinu Primorcu, ja sam s njim imala korektne odnose, nego bih govorila o stranci koja ima evo najmanje 200 i nešto tisuća članova, da stranka nije pronašla i nije istupila sa svojim kandidatom, članom Hrvatske demokratske zajednice. Tako velika stranka, to je jako, jako neobično. A gospodin Primorac ističe, vidjela sam u jednom intervju, da je on nadstranački kandidat, što bi reklo tumačenje te riječi da nema veze nikakve sa bilo kakvom strankom. Odnosno da želi biti možda predsjednik svih građana, pa zbog toga? Ne, to može biti poslije. Ali u kampanji ako hoće bilo tko, ne govorim sad o njemu konkretno, bilo tko biti kandidat tako velike
kogod šta misli, ali povijesne stranke u Hrvatskoj, onda mora biti valjda član te stranke. A nadstranački se postaje nakon polaganja prisege, kad se izlazi iz stranke i kad onda predsjednik ili predsjednica zaista moraju nastaviti biti građani, odnosno predsjednici svih građana i građanki Republike Hrvatske. I za primorce HDZ i za Zorana Milanovića SDP, jesu li to prednosti, dakle imati tu snažnu stranačku infrastrukturu? Jesu, imamo nezavisnu Mariju Selak Raspudić, njoj će u tom smislu biti logistički teže. Biti teže. Da, da, kako ne, to je velika, velika prednost, velika pomoć. Ako hoćete, od samog tog čina pristupanja kandidaturi, jer za to treba prikupiti 10.000 potpisa. To se čini malo na izgled, ali trebate 10.000 potpisa prikupiti. Dakle, stranke koje imaju infrastrukturu stave svoje stoliće u svim većim gradovima i prikupe to za jedan dan. Prikupit će oni svi 100.000 potpisa. Recimo da se ja sad idem kandidirati, meni bi to bilo neusporedivo teže, jer sad trebam ja naći neke ljude, jel tako, koji će sjediti s nekim stoličićima pro bono i skupljati te potpise. Hladni pogon na ljudi. Da, da. A naravno, tu se radi i o novcima, to sve košta. Svi kandidati žele obići u kampanji cijelu Hrvatsku, to jako puno košta. I evo, kandidati i SDP-a i HDZ-a će to imati, a gospođa Raspudić to baš neće imati, ona će ovisiti puno o volonterima. Za sam kraj, još se očekuju dakle, i promjene i izbori u strankama Domovinskog pokreta i SDP-a, evo SDP za mjesec dana. Očekujete li tu nekakva neke značajne pomake u vodstvu u SDP-u zasigurno, jer Peđa Grbin je odustao? U kom smislu pomake? Pomake, restruktivne. Da, da. Pa pomaci bi bili da bude više kandidata, da pomaci bi bili zato što se radi o demokratskim strankama. I tu je sad manje, mi se čini, u fokusu u SDP. Kod njih očito se unaprijed već zna tko bi to mogao biti. A kod DP-a, odnosno više ćemo pratiti što će se događati u DP-u, zato što je Domovinski pokret vladajuća stranka, Domovinski pokret je vlast u Hrvatskoj i veliki krševi i lomovi i velike pretumbacije u toj stranci mogle bi se onda reflektirati i na stabilnost vlade. To je činjenica i mislim da i ti događaji pomalo unose nervozu u redove s druge strane, dakle u glavnoj osovini vladajućih, mislim na HDZ. Prema tome, radi se tu uglavnom isto tako u Domovinskom pokretu o ljudima koji su već bili u HDZ-u, pa će se naravno tu spekulirati kako to može ili kakvog to odjeka može imati u konačnici na, ponavljam, većinu u Hrvatskom saboru, a onda je i na stabilnost vlade. I još tu bih pripomenula činjenicu da se zna da je Ivan Penava dobar s predsjednikom Republike Hrvatske i da to treba opet onda sve skupa staviti još u taj kontekst dolazećih predsjedničkih izbora, da, za koga će se oni koji ostanu na vlasti ili postanu vlast u Domovinskom pokretu opredijeliti i tako dalje. Svakako, mislim da će sad u svojoj punini doći do izražaja i način, odnosno propitivanje načina na koji je isklopljena ta vladajuća koalicija, kako se onda odnose prema manjinama, evo prema tjedniku, financiranju tjednika Novosti i tako dalje i tako dalje. To će biti nove političku jesen. Da. Da, da, to će biti nove stare teme, ali ono što nas apsolutno očekuje kao nova etapa političkog života jesu predsjednički izbori. Gospođo Kosor, hvala vam na ovom razgovoru za Novi dan. Hvala vama na pozivu.
kao što sam početkom emisije najavila, slijede nam i tema o umjetnoj inteligenciji, svim izazovima. S jedne važne konferencije iz Koreje stiže nam stručnjak za umjetnu inteligenciju, bivši Googleov tehnolog Boris Debić. Ide kratka stanka, vraćamo se uskoro.